Ono što je jasno, apsolutno se radi o funkcioniranju pravne države, naime, sukladno dosadašnjim pravilima, davatelj koncesije je grad Dubrovnik i obzirom da tvrtka Excel za nekretnine ne poštuje pravila i zakone sukladno zakonu o koncesijama, obavijestili smo Carinu Republike Hrvatske kako su dužni postupiti, izaći na teren i utvrditi zbog čega se ne poštuje navedeno pravilo. I kao posljedica predložili smo i zatvaranje same žičare, jer ona u ovom trenutku stječe prihode na osnovu nezakonitih gospodarskih djelatnosti. Mislim da je tu stvar vrlo jasna i da koncesionar, kako bi budući koncesionar, kako bi uopće došao u situaciju sklopiti koncesiju, mora riješiti obveze iz prethodnih razdoblja. Sada imamo i prvostupanske presude općinskog, odnosno trgovačkog suda u Dubrovniku, koje su jasno rekle da je Excelsa nekretnina dužna platiti svoje obveze prema gradu Dubrovniku i prema Republici Hrvatskoj. Pa ja mislim da bi to bilo jedino ispravno i jedino pravično da se žičara zatvori dok koncesionar pod broj 1 ne podmiri svoje obveze iz prošlosti i pod broj 2 sklopi ugovor sa gradom Dubrovnikom. Znam da će se koncesionar pravdati načinom kako mu nije niti ponuđen ugovor. Ja bih ga opovrgnuo i napomenuo kako je još 2015. godine tadašnje gradsko vijeće izglasalo ugovor, tekst ugovora. Isti je bio ponuđen koncesionaru tvrtke Excel za nekretnine i godinu dana je u njih stao na stolu, oni ga godinu dana nisu potpisali. Nakon toga je došla situacija u kojem je sadašnje gradsko vijeće ponovno izglasalo ugovor, elemente ugovora, ali smo zaustavljeni od strane Državnog odvjetništva Republike Hrvatske. Rečeno nam je da se ugovor ne može sklopiti dok se ne riješu obveze iz prethodnih razdoblja. Dakle, danas vidimo da pravna država funkcionira, sve normalno utemeljeno na zakonima, jer bez obzira što je njihovo opravdanje da oni plaćaju obveze prema državi kroz poreze i tako dalje, pa plaćaju ih i svi ugostitelji primjerice, ali isti plaćaju i javnu površinu. Dakle, nikome ne pada na pamet ne platiti javnu površinu jer znaju što je posljedica. Posljedica je skidanje stolova s javne površine. Tako i ovdje. Dakle, ukoliko ne plaćate koncesiju, oprostite, ali ne možete obavljati gospodarsku djelatnost dok tu istu koncesiju ne počnete plaćati. Ja ne bih želio ulaziti u pravne postupke carine, grad Dubrovnik je postupio sve sukladno zakonu, sukladno našim ovlastima. Vi znate da naši komunalni redari nemaju ovlast zatvaranja žičare, ali tu ovlast prema zakonu o koncesijama ima Ministarstvo financija. I ne samo to, Ministarstvo financija može, ukoliko procjenu da je to potrebno, oduzeti cjelokupni promet tvrtke Excelsa nekretnine, ne samo za sadašnje tekuće razdoblje, nego od 2017. godine do današnjeg dana, jer je cjelokupni promet se stekao na osnovi nezakonitog gospodarskog djelovanja.